Pa došlo je do ideje tako što mi koji smo prirodno visoki, lijepi i plavi, ovoga, uglavnom imamo uvijek u rukavu nekoliko aduta. Ovoga, došlo je spontano, kao što sve ideje, valjda, kao što je Newtonu pala jabuka na glavu, tako ja ne znam, meni nije ništa palo na glavu, ali velim, vrlo spontano. To je ideja koju ja volim ovako interno nazivati stvar posvećena njegovoj visosti filmu i njezinom visočanstvu glazbi. Ovoga, i to je nešto što je ono, napose postao izgleda trend u svijetu u zadnjih par godina, da ljudi zaista rade dobre glazbene dokumentarne filmove, jer smo svi oduvijek htjeli vidjeti šta se događa iza scene kad netko od glazbenika od, ne znam, Beethovena, kako je skladao do najpopularnijih izvođača današnjice, kako rade i kako stvaraju glazbu. Naravno, stvar tu su i nevjerojatne životne priče ovoga, koje su vezane uz te ljude, tako da ovoga, to je jednostavno nešto što ja vjerujem, pogotovo u izboru našeg selektora i svih nas koji smo involvirani u ovaj festival, će publiku koja će ovo ljeto biti s nama poprilično ostaviti bez daha. Glazbenici ovoga, to je nekako, to bi trebalo biti njihovo prirodno okruženje, jer nama je primarna ideja bila da ljude, film i glazba, kao što sam rekao, ne idu jedno bez drugog. Oni su kao prst i nokat kroz stoljeća i još od njemog filma, naravno. Ovoga, i primarna ideja je da dovedemo ljude i s jedne i s druge bande, iz filma i iz glazbe, koji će tih 7 dana u Stari gradu, u Paklenici ovoga, provesti družeći se, ali i sklapati određene nove ideje, neke nove projekte, a što će sve zajedno, nadamo se, što je ovako jedan isto bitan cilj, potaknuti mlade, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Zagrebu, da se odvaže i okuraže i da pokušaju i sami napraviti nešto što je ideja ovog festivala, a nadamo se da će to u jednom trenutku već od ove prve godine, jel, potaknuti i jednu kvalitetnu i jako regionalnu suradnju. Starigrad Paklenica Film Festival već je na neki način jedinstven filmski festival u svijetu, budući da se bavi isključivo žanrom glazbenog dokumentarnog filma. Postoje neki festivali koji se bave određenim žanrovima glazbe i koketiraju sa određenim glazbenim filmovima. Postoje festivali, pogotovo dokumentarnog filma, ali i puno etabliraniji filmski festivali u svijetu, koji na marginama ili u nekim drugim programima svojih festivala s vremena na vrijeme puste neki dobar glazbeni dokumentarni film. Starigrad Paklenica Film Festival bit će originalan toliko što će na jednom mjestu objediniti, ali apsolutno, sve žanrove glazbe koji su prenešeni i čiji autori su prenešeni na filmsko platno. Znači, od respektabilnih dijela o autorima, klasicima ozbiljne glazbe, do onih koje prepoznajemo danas kao stupove popularne glazbe.